Eu vou ver os documentários. Ovo je dokumentarac o meni. A općenito, ne znam gdje bi počeo, kao dosta toga se izdešavalo u zadnjih dosta godina. Ajmo početi sa mojim nekim ranim sjećanjima. Moje rana sjećanja su da imao sam dosta lijepo djetinjstvo. Od roditelja sam dobio dovoljno pažnje. Ne mogu se na što požaliti, osnovna škola je se super prošla. I imam neke vividne uspomene koje su mi ostale u pamćenju. Kao na primjer dolje u dnevnom boravku, gdje sad boravimo, kao gdje boravim većinu dana, sam znao vidjeti to jedno, ne znam kako bi to nazvao, točke od svjetla. Kako sunce dolazi izvana i imamo one rolete koje imaju one rupe. I onda bi te rolete kao prekrila to i bilo bi samo crte točke sunca na zidu. I neki dan baš je bio naš moj mali unuk od sestre sin i igrao se sa autićima tamo i to mi je bilo dosta zanimljivo. Vidio ga kako se igra i onda jednostavno donese neke uspomene koje sam znao da imam, ali drukčije pogleda. Toliko se sjećam. Mislim, sjećam se i onak nekih najjednom stvari. Sjećam se nekih ljudi iz tramvaja koji su... Znači, igrao sam igricu na nekom maminom mobitelu. Starom bio je rozi mobitel neki. I ovoga... Zaboravio sam što sam prije. Čekaj. Bio sam u vlaku i vozio sam se s mamom prema Osijeku i bratom mlađim. I oni su otišli nešto do WC-a. Mlađi brat je trebao ići na WC, onda ga mama odvela. I ja se sjećam, igrao sam igricu na tom mobitelu i tamo je bio neki starac i neka starija žena koja je imala sjedu kosu. Znači, sjećam se lica kak je izgledala. Da znam crtat, nacrtao bi, ali ne znam crtat. Mogu probat. Sjećam se moj interes za fotografiju, kako se razvio. I možda imam čak neke stare fotke sa koje sam fotkao. Ali to dosta rano počelo i sve je počelo sa mojim bratom, starijim Markom, koji mi je dao svoj prvi fotić, odnosno svoj stari fotić koji mu više nije trebao. Nikon D60, mislim da je bio D50, tak nešto. I tu sam imao jako puno sreće jer sam uletio u ekipu koja je skejtala i onda sam uvijek imao nešto ću fotkat i uvijek sam ono provodio vrijeme vani i to je dosta bilo zanimljivo. Mislim, ne znam ima još tih fotki, volio bi to naći, budem probao naći negdje. Sjećam se, imao sam i taj jedan stari laptop na kojem se radio kao Photoshop, ali to nije bio Photoshop, ne Lightroom, to je bilo ono... Windows editor, tako se nešto zvalo. I sa time sam ono posvjetljivo i tamnjivo fotke, sve uvijek sam kontrast sam obožavao, kontrast je išao na 100. I tu sam nekak razvio taj moj stil koji je dosta ono podeksponiran i kontrastan. To se može vidjeti u većini mojih fotki, ali... Da, i nekako s vremenom sam u 8. razredu, 7. sam letio na profesoricu koja je bila fakat zapela za sve učenike i držala je satove gitare. I ja sam išao na to i išao sam na to nekih godinu dana dvije i onda se razvio školski bend. I kako smo imali već gitaru u bendu i kako smo imali već bubnjeve i sve ostalo, ja sam nekako završio na basu. A bas mi je uvijek meni bio ono genijalan instrument i jednostavno taj zvuk i taj osjećaj koji stvara, ono, jednostavno je najbolja stvar za mene.
sam ga osjetio u tom, toj cijeloj priči. Tako sam kupio svoj prvi bas koji trenutno nije kod mene, jer sam se zamijenio za bolji bas sa friendom koji je, ga je dao friendici i onda komplicirana priča. Uglavnom, sviram bas. Imao sam dosta bendova, svirao sam u 5-6 bendova koji su se raspali, sad sviram u 7. Ne znam kako da se osjećam oko toga jer kao malo imam osjećaj kao da ostali u bendu popuštaju i da gube interes. Ne znaš gdje si, ko je s tobom tu, i onda ćeš reći. Ovo je za kurac. Ali jednostavno nekako mislim da nije previše bitno jer ta glazba koju stvaramo ili koju stvaram jednostavno je nešto što ja imam za reći. I ako je to nešto što ja imam za reći užasno i grozno i ono anksiozno, onda ću na neki način to izbaciti tak van. To sam probao kroz fotografiju, ali nikako nisam uspio. I fotografija i video mi je nekak sve više misterija. Previše učimo tome i previše nekak radimo u tome svemu da mi to postaje sve više anomalija, kao što više znaš što ti je gore. To je, kao ima interes za ovo, ali pitanje je gdje će biti ta prekretnica, gdje ću ja morati odlučiti šta želim zapravo u životu, jer sad sam još mlad. Imam 18 godina i jednostavno mislim da trenutno nije bitno čime se bavim, samo je bitno da nešto radim. Da, zapravo u životu sam imao dosta onako ljudi koji su mi ostali u pamćenju. Iz dobrog ili iz lošeg razloga i to mi je jednostavno fascinantno kako to funkcionira, da za neke stvari ono, koliko god loše bile, koliko god dobre bile, uvijek nešto dobro izađe iz toga. Nešto se nauči, nešto se pogriješi. Ali uvijek mi je bilo ono, teško priznati da sam u krivu, uvijek sam se ljutio na druge, uvijek sam imao taj neki loš osjećaj, makar ja ne napravim ništa, mislim imao sam jako loših trenutaka koje sam mogao puno bolje izvesti, ali stvar je tome da ljudi jednostavno nisu svjesni koliko jedin utičemo na druge, ja, meni se tak čini. I to je lako za meni reći sad kad nisam u nekoj situaciji kao ja sam najpametniji sad i ja mogu srat. Ne mogu srat. I ne uzimam si to za pravo, ali
ali jednostavno ne znam kako da to kažem. Više nisu ta vremena da se nema za jesti. Ono što bi nas ti bolestan, pa da ne možeš. Evo, uvijek se vreme za tebe, zvuk uopće ne spominje. Sam pita li to Franjo, gdje je Franjo, ili je Franjo geo, ili je dobro, ili je bolestan. A? Luka, ko da ne postoji? Snimanje je meni nekak vrlo velik interes, ako bi se to tako moglo reći. Na dosta sam setova radio, kao svašta, kao scenografija, kao snimatelj, kao asistent kamere, kao rasvjeta. I još bezbroj stvari. I u svemu tome nekako taj set pozitivno utječe na mene jer nešto radim. Jer kad nešto ne radim, onda se samo osjećam loše, a ne znam zašto. Kao, cijelo vrijeme potrebujem nešto raditi, cijelo vrijeme imam potrebu nešto izbaciti iz sebe, što ne mogu nikakav drugi način. Volim previše razmišljati o svemu i svačemu, jer ne znam, imam neki osjećaj kao da ako sve znam, ako sve logički zaključim prije, da ću se manje osjećati loše ako se nešto desi, što je jako često problem i jako puno odnosa i prijateljstva i veze sam zeznao na taj način, ali učim koji svi drugi. Mislim da mi najveći problem u životu bilo kao zapravo pričati s ljudima, jer uvijek sam imao ono viziju sebe ko nešto loše, ko ono nekak, nemam baš riječ za to. Kao nešto sa strane, onak. Osnovna škola kao nije bila ništa strašno, ali jednostavno tad sam se osjećao kao da sam nebitan, kao da bi neko drugi bio s bilo kim drugim, samo ne sa mnom. I to ima svojih korijena, ali jednostavno se to nekak vuklo sa mnom do sadašnjeg vremena. Zapravo imam neku masku kojom skrivam tu neku svoju prazninu iznutra. Mislim, ovo zvuči jako kliše i sve, ali ne znam kada drugačije to opišem. Tu neku masku gdje sam prema svima defenzivan, gdje ono sve odbijam, ne želim biti preotvoren prema drugima, obično sam ono sarkastičan. Često sam bezobrazan, zato što ne želim da ljudi previše misle o meni, da ne bi nešto zeznuo i da ne bi bilo prevelika šteta. Tipo, imao sam jako puno jako dobrih friendova koje sam, znači uništio sam ta prijateljstva i jednostavno sam skužio da možda mi je bolje da se ne povežem previše s nikim. I to je bio period gdje mi je bilo nekak okej, kao sve mi je bilo ravno. I onda sam skužio da to baš i ne funkcionira, kao to nije dobro i počeo sam se otvarati ljudima, počeo sam pričati sa ljudima, počeo sam izlaziti svugdje. I osjećam se bolje. Kao, fascinantno mi je gledati kako život ide kao neke stepenice prema gore. Ima i loših dana gdje jednostavno stojiš ili ima dana kada si užasno i padaš, ali šta god bilo, treba ići prema gore.